Na području Muftiluka Bihaćkog proteklog vikenda održani su 5. susreti Mreže mladih u organizaciji Uprave za vjerske poslove Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Direktor Uprave za vjerske poslove Hafiz dr. Mensur Efendija Malkić istakao je kako Islamska zajednica mladima posvećuje posebnu pažnju te kako su ovi susreti prilika za upoznavanje i širenje Mreže mladih. Sa nama je veliki broj naših članova Mreže mladi, također tu su i koordinatori, aktivisti, dakle su sa njima, dakle i simpatizeri ove mreže. Mi u Islamskoj zajednici, dakle Rijaslamske zajednice, ima unutar Uprave za vjerske poslove, dakle odjel koji se bavi mektebom i mladima, u okviru toga, dakle, je poseban jedan segment posvećen Mreži mladih koji iz dana u dan jača, a evo sa nama će ovih dana biti ovdje omladina iz dijaspore. Jedan određeni broj naših omladinaca će nas online putem pratiti, dakle, a vjerovat da će ako voda u narednom periodu nekada i oni biti ovdje zajedno sa nama u našoj, u svojoj domovini. Voditelj odjela za mektebi mlade Uprave za vjerske poslove Rijaseta Islamske zajednice dr. Enes Efendija Svraka kazao je kako su ovo 5. po redu susreti Mreže mladi, što polahko prelazi u tradiciju. Ovaj put nam je posebno zadovoljstvo što upravo po prvi put uživo imamo prisutne i mlade iz dijaspore, odnosno sa područja krovnih organizacija iz Francuske, Švedske i Austrije. Naravno, Mreža mladih je već, ja bih kazao, postala prepoznatljiva kako u Bosni i Hercegovini, tako i van granica Bosne i Hercegovine. I svaki put sa ovim susretima pokušavamo da napravimo jedan iskorak, da oni budu na jednom većem levelu. Značaj ovih susreta jeste u tome prije svega da se mladi međusobno susretnu, da se upoznaju, da razmijene mišljenja, da razmijene iskustva, da zadrže kontakte kako bi ako Bog da u nekom svom budućem daljem životu i radu mogli nastaviti družiti se, razvijati i druge relacije koje svakako poželjne. Domaćin 5. susreta Mreže mladih je Muftijstvo Bihaćko. Tim povodom muftija bihaćki Hafiz Mehmed Efendija Kudić iskazao je zadovoljstvo i istakao je kako su ovi susreti u znaku druženja omladine i lijepih događaja. Možemo kazati prije svega da je ovo susret omladine, susret druženja, lijepih događanja i dešavanja. Naravno da je veoma važno ovdje istaknuti vrijednosti i vrijednosne orijentacije mladih, 4 temeljne obaveze ili dužnosti svih onih koji učestvuju u odgoju edukaciji mladih, prije svega kada je u pitanju vjera, moral, zatim brak, porodica, slobodno vrijeme, rad i društvo i politika. Moram kazati prije svega da ova mlada, da omladina naša Mreža mladih ima utkane te vrijednosti, vrijednosne orijentacije. Veoma je važno da te 4 temeljne stvari kada je u pitanju naša omladina, da oni na ovim programima to značajno pokazuju, a u stvari da oni tako žive na temeljima tih 4 vrijednosti. Susreti su okupili 150 učesnika, koordinatora i članova Mreže mladih. Učesnici su, pored predavanja, između ostalog imali priliku posjetiti Cazin, Bihać, Bužim, Bosansku Krupu i Kozarac, te obići važne edukativne i historijske lokalitete.